1800 kilometara. Mentalno rastegnite kartu Bliskog istoka. Sana, glavni grad Jemena, nalazi se ovdje, jug Izraela i postrojenje koje ćemo zvati Dimona nalazi se ovdje. Između te dvije točke birovići 800 km zračne linije iznad Crvenog mora. Sada razmislite o tome što je prešlo tu udaljenost ovog jutra, 28. ožujka 2026. godine. Balistički projektil, potencijalno s bojevom glavom težom od 1 tone, lansiran iz najsiromašnije zemlje Bliskog istoka. Zemlje u kojoj se, prema podacima UN-a, 17 milijuna ljudi suočava s akutnom nesigurnošću hrane. Zemlje koja je preživjela više od 25.000 zračnih napada koalicije, 9 nacija predvođene Saudijskom Arabijom, a ipak i dalje lansira projektile koji aktiviraju sirene u okolici najtajnijeg izraelskog nuklearnog kompleksa, Dimona, u pogonu od 1958. godine, izgrađena u tajnosti uz francusku pomoć. Izrael je nikada nije službeno potvrdio. Analitičari procjenjuju da je ona srce programa koji uključuje između 80 i 400 nuklearnih bojevih glava. Sirene su se oglasile samo nekoliko kilometara odande ovog jutra. Pitanje na koje će ovaj video odgovoriti. Kako naoružana skupina iz najsiromašnije zemlje Bliskog istoka, bez ratnog zrakoplovstva, bez površinske mornarice, bez vlastitih tvornica projektila, uspijeva ugroziti jednu od najnadziranijih i najbranjenijih lokacija na planetu? I što to otkriva o obrascu asimetričnih sukoba koji će definirati nadolazeća desetljeća? Iskreno upozorenje prije nego što nastavimo. Ovaj video predstavit će podatke koji proturječe narativima obiju strana. Hutiji imaju stvarne strukturne slabosti koje ćemo detaljno opisati. Izrael i Sjedinjene Američke Države imaju sposobnosti koje svaku izravnu usporedbu čine apsurdnom u konvencionalnom smislu. I objasnit ćemo zašto to paradoksalno ne rješava problem. Svaki broj ima identificiran izvor, ne zbog zakonske obveze, već zato što zaslužujete znati odakle dolaze informacije koje oblikuju vaš pogled na stvarni sukob sa stvarnim posljedicama u stvarnom vremenu. Ako ste došli ovdje kako biste potvrdili ono u što već vjerujete, postoji stvarna šansa da ćete završiti nezadovoljni. To nije mana analize. To je znak da ona funkcionira. Ako ste stigli do ovdje, već znate da se ovakva vrsta analize, temeljena na provjerljivim podacima, bez unaprijed pripremljenog narativa, ne pojavljuje bilo gdje. Pretplata nije usluga kanalu. To je način da osigurate da sljedeći video stigne do vas kada bude objavljen, bez oslanjanja na to hoće li algoritam odlučiti zaslužujete li ga vidjeti. Ovaj sukob se razvija upravo sada. Današnji podaci mogu se promijeniti u sljedeća 72 sata. Pretplatite se prije nego što nastavite. Da biste razumjeli projektil od ovog jutra, morate razumjeti ožujak 2015. godine. Tog je mjeseca Saudijska Arabija predvodila koaliciju od 9 zemalja u vojnoj intervenciji u Jemenu protiv Hutija. Popis resursa bio je zapanjujući. 100 ratnih zrakoplova Saudijske Arabije, 150.000 deklariranih vojnika, logistička i obavještajna podrška Sjedinjenih Država i Ujedinjenog Kraljevstva. Egipat, Maroko, Jordan, Ujedinjeni Arapski Emirati, Kuvajt, Bahrein i Katar udružili su snage. Tijekom 7 godina koalicija je izvršila više od 25.000 zračnih napada. Prema Yemen Data Projectu, u tim je napadima ubijeno ili ranjeno procijenjenih 19.000 civila. Pomorska blokada trajala je godinama. Rezultat u 2022. godini primirje uz posredovanje UN-a s Hutijima koji i dalje kontroliraju Sanau i veći dio sjevera zemlje. Nijedan od izvornih strateških ciljeva koalicije nije ispunjen. Pažljivo promatrajte ovaj obrazac jer se on sada ponavlja. Najmoćniji konvencionalni arsenal u arapskoj regiji uz izravnu podršku najvećih zapadnih sila nije uspio vojno poraziti gerilsku skupinu koja djeluje u najsiromašnijoj zemlji Bliskog istoka. Ne zato što su Hutiji vojno nadmoćni, već zato što to nikada nisu ni trebali biti. Trebali su samo preživjeti dovoljno dugo, dok nastavak rata ne prestane biti vrijedan političkog i ekonomskog troška za jače strane. To je ista logika koja objašnjava sovjetski Afganistan, 9 godina, povlačenje bez ispunjenih ciljeva. Američki Afganistan,
20 godina, 2,3 bilijuna dolara prema sveučilištu Brown, a 11 dana nakon povlačenja 2021. talibani su povratili potpunu kontrolu. Irak, 26 dana za poraz konvencionalne vojske, 17 godina naknadne okupacije, koja je koštala procijenjenih 2,2 bilijuna dolara bez ispunjenja strateških ciljeva. Lekcija koju je izvukao svaki strateg koji je proučavao ove sukobe: za slabiju stranu cilj nije pobijediti. Cilj je preživjeti dovoljno dugo da pobjeda prestane biti isplativa jačoj strani. Ono što današnji scenarij čini radikalno drugačijim od prethodnih ratova koje su Hutiji vodili. Ovoga puta meta nije trgovački brod u Crvenom moru, niti saudijska rafinerija. Meta koju je proglasio glasnogovornik Jahja Sari u priopćenju koje je prenijela Al Masirah su osjetljivi vojni položaji izraelskog neprijatelja, a sirene su odjeknule nekoliko kilometara od Dimone. Balistički domet. Nasljeđe iranskog arsenala, Hutiji ne proizvode balističke projektile dugog dometa. Ono što posjeduju je praktični produžetak iranskog arsenala, prebačen tajnim mrežama od 2014. godine. Prema Fabianu Hinzu, istraživaču specijaliziranom za projektile na Međunarodnom institutu za strateške studije, ISS, hutiški arsenal uključuje projektil Tajfun, preimenovanu verziju iranskog kadra, s procijenjenim dometom između 1600 i 4900 km. Na testovima koje je Iran proveo 2016. godine, ovaj je sustav pogodio ciljeve udaljene 400 km. Isti Hinz ističe Hejbar Šekan kao vjerojatno najsofisticiraniji projektil koji Hutiji posjeduju s dometom za napad na Izrael. Tu su i iranske bespilotne letjelice Shahed 136, procijenjeni domet od 2000 km, cijena između 15.000 i 50.000 dolara po jedinici, prema procjenama Rusija, iste one koje Rusija koristi protiv Ukrajine. Samo oko 12 zemalja na svijetu posjeduje balističke sustave s takvim dometom. Hutiji su jedna od njih, ne zbog vlastitih sposobnosti, već zbog onoga što je Iran izgradio i prenio tijekom desetljeća. Aritmetika koja slama obrambene proračune, stavite dva zamišljena predmeta na stol. Prvi, dron Shahed 136, izgrađen od iranskih komponenti s motorom sličnim onom na motociklu. Cijena 15.000 do 50.000 dolara. Drugi, presretač Patriot Pak 3, razvijen da ga obori. Cijena 3 do 4 milijuna dolara po jedinici, prema podacima iz javnih ugovora Ministarstva obrane SAD-a. Presretač Iron Dome Tamir košta približno 50.000 dolara. Raketa Kasam koju presreće manje od 800 dolara. To nije konvencionalni rat. To je financijska jednadžba s jednim pobjednikom, a to nije nužno onaj tko ima najsofisticiraniju tehnologiju. U dugotrajnom sukobu ova matematika izjeda resurse, zalihe presretača i na kraju političku volju. Kontrola Bab el-Mandeba. Drugi ključ: Jemen ne kontrolira samo teritorij. Geografski kontrolira tjesnac Bab el-Mandeb, širok 29 km na svojoj najužoj točki. Prema Američkoj upravi za energetske informacije, EIA, tuda prolazi 12% ukupne nafte, koja se u svijetu transportira morem. Budući da je Hormuški tjesnac već djelomično zatvoren od strane Irana, dok se sirova nafta Brent na današnji dan trguje po cijeni od oko 107 dolara po barelu, što je porast od otprilike 60% u odnosu na predratnu razinu, Hutiji sjede na drugom ključu za gušenje globalne energetske opskrbe. Profesor Mohammad El-Masri s instituta u Dohi za postdiplomske studije izjavio je za Al Jazeeru: ako Hutiji odluče zatvoriti Bab el-Mandeb zajedno s Hormuškim tjesnacem, imali bismo dvije kritične točke zagušenja zatvorene u isto vrijeme. To pretvara Jemen i Hutije iz regionalnog problema u varijablu globalne ekonomije. Dokumentirani otpor, operativni presedan između studenog 2023. i listopada 2025. Hutiji su proveli jednu od najdužih kampanja asimetričnog pomorskog ratovanja u novijoj povijesti. Napali su više od 100 plovila, potopili 2 broda, oštetili desetke drugih. Prisilili su najveće svjetske brodarske tvrtke da preusmjere rute oko Rta Dobre Nade, povećavajući globalne logističke troškove
i odgađajući pošiljke do 3 tjedna po putovanju. SAD i Ujedinjeno kraljevstvo odgovorili su izravnim napadima na jemenski teritorij 2025. godine. Hutiji su nastavili s napadima. To nije propaganda. To je dokumentirano u izvješćima pomorskih vlasti, podacima osiguravatelja u sektoru i javnom praćenju brodova. Ovaj presedan dokazuje da skupina održava ofenzivne operacije pod intenzivnim vojnim pritiskom tijekom duljeg razdoblja. Ideološka motivacija, struktura koja podržava regrutaciju. Od 2014. godine Hutiji kontroliraju Sanau i veći dio sjevernog Jemena. Upravljaju teritorijem na kojem živi više od 2/3 jemenskog stanovništva, bez međunarodnog priznanja jedne zemlje, pod sankcijama i blokadama, nakon što su preživjeli više od 25.000 zračnih napada. Pokret Ansar Allah ima korijene u zajdizmu, ogranku šiitskog islama, koji je stoljećima dominirao sjevernim Jemenom i koji su vlade nakon 1962. povijesno marginalizirale. Ideološki i religijski identitet nije površinski sloj. To je struktura koja omogućuje regrutaciju, održava unutarnju koheziju i podržava borbu čak i pod teškim pritiskom. Evo nečega što većina analiza ne spominje. Ovaj identičan obrazac već se dogodio, s istim akterima, u istim razmjerima neravnoteže. Između 2015. i 2022. Saudijska Arabija predvodila je koaliciju uz američku i britansku logističku potporu protiv Hutija. S jedne strane, jedan od najvećih obrambenih proračuna u arapskom svijetu, apsolutna zračna nadmoć, pomorska blokada. S druge strane, gerilska skupina bez ratnog zrakoplovstva, s iranskim naoružanjem prokrijumčarenim u dijelovima i ponovno sastavljenim u Jemenu, doslovno ponovno zavarenim od strane timova inženjera, kako je zaključilo Vijeće UN-a 2018. godine, analizirajući ostatke projektila Burkan. Rezultat nakon 7 godina, primirje uz posredovanje UN-a, s Hutijima koji i dalje kontroliraju Sanau. Nijedan od izvornih strateških ciljeva nije ispunjen. Povijesni obrazac to potvrđuje. Različiti sukobi, različiti akteri, različite tehnologije. Identičan obrazac. Vojno inferiorna strana koristi kvantitetu i nisku cijenu kako bi zasićila skupu obranu. Vojno nadmoćna strana presreće većinu, ali ne sve. A oni koji prođu određuju politički narativ sukoba, neovisno o stopi presretanja. Kritična razlika ovaj put. Regionalni kontekst dramatično se promijenio. Hormuški tjesnac je djelomično zatvoren. Izrael je u izravnom ratu s Iranom već gotovo mjesec dana. Sad je napao iranska nuklearna postrojenja. Hutiji ulaze kao multiplikator pritiska, ne kao glavna sila, već kao akter koji zatvara drugi pomorski izlaz s Bliskog istoka. A sada ono što vam drugi kanali neće reći, jer isticanje slabosti slabije strane čini video manje dramatičnim. Ovdje stvarne slabosti imaju istu težinu kao i stvarne sposobnosti. Potpuna ovisnost o vanjskoj opskrbi Hutiji ne proizvode balističke projektile dugog dometa. Ne proizvode dronove Shahed 136. Ne proizvode sustave navođenja koji njihove projektile čine funkcionalnima. Sve to dolazi iz Irana, prokrijumčareno, rastavljeno u dijelove, ponovno sastavljeno u Jemenu. S Iranom pod intenzivnim vojnim pritiskom od 28. veljače 2026. Kada su njegova raketna postrojenja bila prioritetna meta zajedničkih napada SAD-a i Izraela, sposobnost opskrbe Hutija izravno je ugrožena. Prema dokumentiranim podacima o iranskim napadima 2026. godine broj projektila koje je lansirao Iran pao je za više od 90% između 1. i 10. dana sukoba. Ako je Teheran oslabljen, Hutiji ostaju na suhom. Ograničena preciznost dostupnih sustava projektil, lansiran jutros prema području Dimone, presretnut je od strane izraelskog sustava protuzračne obrane. Prema izjavi izraelskih obrambenih snaga, IDF, Iran je, s mnogo sofisticiranijim sustavima, uspio probiti obranu 21. ožujka, ranivši 180 ljudi u Dimoni i Aradu, kako je zabilježilo Izraelsko ministarstvo zdravstva. Fabian Hinz iz IISS-a jasan je u pogledu ograničenja. Hutiški sustavi nemaju veliku preciznost,
barem u verzijama koje su javno demonstrirane. Strateška vrijednost hutiških projektila je psihološka i u zasićenju obrane, a ne u kirurškoj preciznosti. Unutarnja humanitarna kriza kao operativno ograničenje. Više od 21 milijun ljudi u Jemenu treba humanitarnu pomoć, uključujući 11 milijuna djece, prema podacima CFR Global Conflict Trackera iz 2026. godine. Održavanje ofenzivnih vojnih operacija dugog dometa u takvom okruženju zahtijeva logističku strukturu koja u potpunosti ovisi o iranskom financiranju i opskrbi. Svaki prekid ima izravan i trenutačan utjecaj na operativnu sposobnost. I ovdje leži istinska neizvjesnost na koju nijedno izvješće ne može odgovoriti. Kolika je stvarna količina balističkih projektila dugog dometa koje Hutiji još uvijek posjeduju i koliko dugo mogu održavati napade na Izrael bez iranske ponovne opskrbe. Taj broj nije u nijednom otvorenom obavještajnom izvješću. Nijedna neovisna organizacija nije provjerila zalihe. Upravo ta nepoznanica drži strateški izračun otvorenim, kako za onoga tko napada, tako i za onoga tko se brani. Na temelju provjerljivih podataka dostupnih na današnji dan, što možemo pošteno zaključiti? Ovaj sukob proizveo je dvije istodobne istine koje većina analiza ne uspijeva sagledati u isto vrijeme. Prva, Hutiji su ušli u sukob akcijom stvarne, simboličke i geopolitičke vrijednosti. Balistički projektil usmjeren prema najosjetljivijem nuklearnom području Izraela nije obična topnička raketa. To je strateška izjava da je sukob proširio svoje geografske granice i da se izraelska protuzračna obrana sada mora nositi s više smjerova istovremeno, sjever s Hezbolahom, istok s Iranom i iračkim milicijama, a sada i jug s Hutijima iz Jemena. Druga, ulazak Hutija dramatično usložnjava logističku jednadžbu Sjedinjenih država. USS Gerald R. Ford je na popravku na Kreti. Njegovo ponovno pozicioniranje u Crvenom moru značilo bi njegovo izlaganje istom visokorizičnom okruženju s kojim su se USS Dwight D. Eisenhower i USS Harry S. Truman suočili u prethodnim kampanjama prema analizi Al Jazeere objavljenoj na današnji dan. No, postoji varijabla na koju nijedna danas dostupna analiza ne može sa sigurnošću odgovoriti. Ako je arsenal iranskih projektila prebačen Hutijima dovoljno velik da podrži neovisne operacije tjednima, čak i bez novog priljeva iz Teherana, što se mijenja u izračunu eskalacije? Iran je pod neviđenim vojnim pritiskom, ali Hutiji bi mogli imati vlastite zalihe dovoljne za nastavak autonomnog djelovanja. To je varijabla koja će odrediti je li današnji dan bio samo simbol ili početak nove dugotrajne fronte. Nitko još ne zna taj odgovor. Razmišljanje koje možete prenijeti u komentare i želim odgovore s argumentima, a ne navijačke. Ako iranska opskrba bude prekinuta, vojnim pritiskom ili unutarnjim kolapsom logističkih struktura IRGC-a, mogu li Hutiji održati održivu ofenzivnu kampanju protiv Izraela? Ili je jutrošnji projektil bio jednokratni simbol, skup za izvođenje i težak za ponavljanje bez vanjske potpore? Pišite u komentarima. Argumentirajte podacima ako možete. Logikom, ako nemate podatke. Ovaj sukob će nastaviti proizvoditi podatke. Kada se podaci značajno promijene, ovaj kanal će ažurirati analizu. Bez brisanja onoga što je bilo pogrešno, bez pretvaranja da smo oduvijek znali. Ako je to vrsta praćenja koja vam ima smisla, pretplatite se. U sljedećem videu, što se događa s globalnom opskrbom energijom ako Bab el Mandeb i Hormuz budu istovremeno zatvoreni i zašto bi tržište nafte moglo podcjenjivati taj rizik.